Nekoliko je smjernica kada i s čime započeti dohranu dojenčeta, no prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije globalno gledano, najčešće s čime mame u novije vrijeme počinju privikavati djecu na krutu hranu su žitarice. Žitarice su zapravo neutralnog okusa. One, kod njih se ne mora, dijete se vrlo lako može naviknuti na taj okus. Miješaju se sa majčinim mlijekom ili sa adaptiranim mliječnim pripravkom za dojenčad, tako da ne utječu u početku puno na sam okus i dijete ih lakše prihvaća. Zagušćuju hranu, dijete se polako može učiti jedanje na žličicu. Blizanka Malei i Teji danas su žitarice omiljeni doručak. A kako su odavno navršile godinu dana, isprobale su svašta. Od kašica sa samo jednom žitaricom poput riže, do onih djeci omiljenih u kojima ima i keksa, meda i ostalih prirodnih dodataka. Krenuli smo sa prosom, znači iz razloga što je to bilo znači za njihovu dob najprikladnije. Pa smo onda krenuli sa kašicama od keksa i nastavili smo sad sa žitnim pahuljicama. I najčešće žitarice s kojima se krene dohrana su one bezglutenske, to su riža, proso i kukuruz. Kasnije, naravno s uvođenjem drugih namirnica, kreće se i one glutenske, to su pšenica, ječam, zob pa i raž. Zašto su one važne u djetetovoj prehrani? Pa one su dobar izvor u prvom redu vitamina B skupine, a i najčešće su one žitarice koje postoje na tržištu, a namijenjene su djeci, dojenčadi, obogaćene B skupinom, odnosno B kompleksom. Osim toga, one su bogate i glukanima, odnosno određenim spojevima, ugljikohidratima koji pojačavaju, odnosno stimuliraju imunološki sustav. Kako su one cjelovite, one imaju dodatne izvore kao što su vlakna koja su vrlo dobro došla u dječjoj dobi, a i odraslima. Iako cure vole kašice sa žitaricama pojesti i za večeru, te im je Verica znala rižu ili proso miješati i s mesom te ostalim namirnicama za ručak, doručak im je, čini se, najdraži. Doručak nam je jako važan, mislim, pošto je obilan i one jako puno pojedu, oduševljene su sa žitaricama i zato, mislim, jedu ono, nekad i previše i iza toga popiju još, ne znam, neko mlijeko sa žitaricama. Takve vrste žitarica gdje se kombiniraju 4, 6 ili 8 vrsta su svakako prihvatljive, naravno i dobre. Što raznolikije, to bolje. To vam je uvijek bio postulat nutricionizma. Znači, raznolikost je uvijek važna, ali se treba paziti kod uvođenja dohrane da se ne kreće sa takvim žitaricama. Znači, jedna po jedna je bitno. Nakon što smo uveli određeni broj žitarica, možemo uzeti kombinaciju takvih žitarica u pakiranjima. Upravo obroci na bazi žitarica koje je dovoljno samo pomiješati s mlijekom ili pak vodom, Verici su i tekako olakšali pripremu jela. A osim što su zdravi i hranjivi, vrijeme koje je dobila iskoristila bi za još više igre sa svojim curama.